pogotovo na načelniku što nas je tu tako lijepo dočekao, ne samo ovdje nego i dole na trgu gdje izlažemo Neveru i meni je to ono savršena kombinacija. S jedne strane biser Jadrana i našeg turizma Hvar, s druge strane dosta značajan iskorak u kojem mogu iskusiti ubrzanje i performanse Nevere u zabavnom parku u nekom sigurnom okruženju. I osim toga želimo ispričati priču Hrvatske zajednički, znači našu povijest, našu kulturu, priču Nikole Tesle, priču o našim drugim izumiteljima koji ima podosta u našoj povijesti. I mislim da je to jedna jako lijepa inicijativa isto od gospodina Maka i od Europa parka, da publici koji oni imaju 6 miliona godišnje približi šta Hrvatska sve ima i šta u Hrvatskoj sve radi.